Što samo da vam se predstavite? Ja sam Mladen Gavrić, generalni sekretar Šahovskog saveza Republike Srpske. Želim da iskoristim ovu priliku da čestitam organizatorima Šahovskog kluba Potočani da u dugoj tradiciji, znači ovo 19. svetosavski turnir i 33. će biti u 8. martovski, znači to je jedan rijetki klubova sa tako velikom tradicijom organizovanja ovih turnira. Želio bi u ovoj godini da poželim puno uspjeha i rukovodstvu kluba na čelu sa gospodinom agilnim predsjednikom Miroslavom Popatićem i svim igračima i igračicama ove 2011. Hvala.